Dakle, kao što znate, izbori su se provodili danas od 8 do 19 sati, neposredno po načelu jedan član, jedan glas, na 576 biračkih mjesta u općinskim i gradskim organizacijama HDZ-a, te u organizacijama HDZ-a gradskih četvrti grada Zagreba, te na 12 biračkih mjesta u koordinacijama HDZ-a u inozemstvu. Rezultati glasovanja do 21 sat obrađeni su na 559, odnosno na 97,05%, odnosno 97,05%, znači ostalo je za obraditi još 17 biračkih mjesta. Na tim biračkim mjestima glasovalo je od ukupno upisanih 216.816 članova, njih 84.993. Glasovanju za predsjednika HDZ-a pristupilo je 84.990 članova, a kandidat za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodin Andrej Plenković, dobio je 84.786 glasova. Glasovanju za zamjenika predsjednika HDZ-a pristupilo je 84.792 člana, a kandidat za zamjenika gospodin Tomo Medved dobio je 84.349 glasova. Imamo još i glasovanje za potpredsjednike HDZ-a gdje je pristupilo 84.706 članova, a kandidati za potpredsjednike dobili su sljedeći broj glasova. Dakle, Ivan Anušić dobio je 80.995 glasa, Oleg Putković 78.090 glasova, Branko Bačić 77.396 glasova i Zdravka Bušić 75.461 glas.